4 godine u Evropi. Iz koje države? Ovako. Ovo što se radi kod nas, što se radilo, to je malo zatiče pred budu. To će se dovršiti. Jer u Njemačkoj, 2008-2013, poubijali su svu stoku, krave, svinje, pure, purane, piliće. Zašto? Ti seljaci se nikad nisu oporavili. Moj brat je živio u Bajernu, gdje su seljaci imali po 1000 hektara zemlje, po 300-400 krava, nikada se više nisu vratili. Znači kad si stala isprazni, nikad tako je, više... gotovo je, nema, bile svinje, bile štale, to se nikad više nije oporavilo. Narode, tu se stavite. A ja pratim vaš portal, pravdu mislim. Ja sam puno pročitala i puno sam vidjela i puno znam. Ovako. Nemojte vjerovati jer lažu. Plenković, prema većeg lažu vas. Gledao su lice i smijeli. Bravo. Jednostavno tako. Ovako. Nama su uveli 2011. godine socijalno. Mi ćemo morati plaćati porez ako imamo u inozemstvu bilo kao što ja, na primjer, imam ovdje mirovinu. Ja sam tu 16 godina, ali sam sama uplaćivala, zaradila mirovinu. Kad sam nazvala u mirovinsko u Slavonski Brod, niko ništa ne zna. Nazvala sam u Zagreb, niko ništa ne zna. 16 godina ste plaćali Hrvatski fond? Jeste, 16 godina sam ja plaćala sebi mirovinsko u Hrvatskoj. Jer smo ja i muž se planirali vratiti kući, da djeca idu u školu i da ostanemo ono što jesmo. Međutim, ništa oni nisu znali, ja sam počela plaćati. Sa 8,5 eura sam počela. Završila sam na 15,80 eura. Da bi meni ta gospođa što radila u socijalnom rekla, gospođo Mišić, to je 2017. 29.6. kad je taj zakon ukinut. Ja sam uspjela da vratim moj novac od 2017. do 2019. Oni su meni vratili preko 400 eura što su uzeli, što nisu smjeli. Ali ja znam i dan danas koji plaćaju. Gdje su ti naši političari? U Bundestagu sjedi Hrvat koji šuti kao panjina. Nikada ni jednu riječ nije rekao. Drugi stup vam je čista plaća. Tako, ali ja sam zato pisala zato u Bundestag i dobila od njih odgovor lijepo sa zakonom koji su oni uveli. Ja sam rekla, kako bi možda jedna država za drugu državu uvesti zakon i da mi plaćamo? Kakav je to zakon postoji?